Godine gospodnje, 1432. Dana 9. veljače, u velikom i općem vijeću Dubrovačke države, skupljenom na zvuk zvona, na uobičajeno mjesto i način, u kojemu su sudjelovala 123 vijećnika, donesene su niže popisane zakonske odredbe. Zbog napretka naših građana, množenju osoba, i svakom dobrog rada i dugom očuvanju zdravlja i njegovoj obrani od zla, moramo biti djelitelji dobra na korist i milosrđe onoj jadnoj i nevoljnoj djeci. U ime svemogućega Boga, na dobročinstvu siromašnoj djeci, da bi se moglo učiniti i podići nahodište koje bi se moralo zvati po milosrđu u kojem bi ta stvorenja, kako će se kazati, morala biti primljena i hranjena. Svako stvorenje koje bilo kad bude doneseno, treba u nahodištu dobivati dobru skrb dok kod njih ostane. Spomenutu djecu koju bude hranilo nahodište treba odjevati u bijelu rašu, a na prednjoj strani haljine treba im staviti golubicu od sukna kao znak i značenje milosrđa. Potvrđeno sa 118 glasova za i 2 protiv.
Ja, Jelica, žena Paska Čehovića iz Šilježaka, svjedočim da je Andrija Lučin Klečak izbacio iz kuće djevojku Peru koja je bila bređa i pred porodom. Bila sam poslana od Marije, žene Miha Mišića, da dovedem Peru, koja bivši bila bređa i nemogući hodit. Bili smo fermali kod Nikole Vukovića u Gabrile. Poslije Ave Marije dođe Andrija Klečak, zazva rečenog Nikolu govoreći: koga si to u kuću doveo, bolje da si vola izgubio nego to učinio. Pripale smo se oba dvije i kako smo odlargali od kuće i došli u montanju, tako rečena Pera od velijeg bolesti nije bila u biću da hodit naprijeda. Bila sam pošla po Miha i Luka Mišića da dođu, pomoć je donijet, koji bivši bili doveli mazgu, nju su stavili na nju i tako kako dođu doma, nakon malo rodila je. Gospodo, na za 3-4 dni čirka u otvorenju grada, bila je uljezla Margarita, djevojka koja stoji u gospara Luke Zamanje. I tad vidjeh Petra Miševića pristupit krečenoj djevojci i nije mu htjela dat, ma ju je silom ugrabio, potisnuo je i odrio je nogom. Tad rečeni Petar rečenu djevojku uhiti za glavu i metnuo je na tle i rečena djevojka prostrla se ko da je mrtva. Anica Ivanova zvana Morica Izomble i njezin sin pretukli su 3 mjeseca trudnu Mariju Vicka Kusije. Imaš li tvoje stvari naravne, upita je baba Margarita. Jesu 3 mjeseca da mi su se zatajile. A jesi li viđala da ti je što izišlo s tijem? Ona mi je odgovorila da nije ništa. Ja je sam stavila na odar i našla sam joj jutro bi dijete. Džegodi 5 mjeseca im čirka i koporalo mi je pod rukom. Tad sam joj rekla: Marija, njesi nemoćna nego bređa. Ona je na to skočila vičući da nije, ter nije, i otišla je s Boga. Ja znam, gospodo, da je ostala pred našom ortom mrtva jutros kad su mene odveli barabanti. Vidjela sam da je umrla od mača, bivši joj bila rana po glavi. Ja ne znam ko ju je ubio. Čula sam da ju je ubio Vicko, moj brat, a njen muž. Ma nje sam čula zašto je ubio. Ja ga sam dala, a ti ga si udušila. Jeben jarče, neka ti žena pođe kopile rađat. Svak govori da ju je muž zadavio, bivši služila sveđu gradu. I govori se još ta da je rečena Anica sveđ bježala iz kuće i govorila da će opet da pobjegnuti. Njeku su davili, a njeka i sad živu. Thank you.
zato što me tanto, zlo što se čini s kurvom i tio me jedan put daviti i biti jer sam plakala. I tanto me začini sa mnom grube stvari, kako sam sad rekla što kurve činu, a ne njegova djeca. I došao bi oko mene tonta, ta ja bi govorila, sad će se pod nami zemlja otvorit. I jedan put tio me davit, a brat je gledao i bit što sam vikala, susjedstvo me ugrabilo i mati nije htjela hodi na misu za ne ostavit me doma, da me ne tonto, jer bi govorio, sad će dot bolje ti je i misu ostavit. I tri puta me tonto, i ja sam ovo pripoviđala materi i bratu, i ovo me je tonto kad je nikog nije bilo doma. Govorio bi, ja ću ti kupi mahramicu i hodi, dođi, hodi amo, da te jebem, a ja bi rekla, čače, neću, će se pod nami zemlja otvorit. I toga tanta, vragovi što su u njemu, i skonduravali su ga na daksi. I rekao mi nam je fra Benedetto i fra Antonio, mojoj materi, i tu sam i ja bila, da su izišli iz njega nekoliko napasti. Izišli iz njega nekoliko napasti. Anci je jedan put i rodila i bila se pokajala, da neće pod zlu djelu veća hoditi. I paka se opet povratila. Rekao mi je da ju je ubio, jer bo se opeta bila povratila na grijeh puteni. I kako mi je kazao da iza, kako joj je bio oprostio, da se opeta povratila na to djelo i rodila dijete. I zato da ju je ubio. I zato da ju je ubio. Ja ne znam, ma sam jednom čula da je njeka pošla u Revelin i spala Anci tu, a paka su je prenijeli u seđeti, obučenu ala kurva. Ja sam je viđala gdje su je prenijeli u seđeti Anci, ma je nisam viđala u facu jer je bila pokrivena, obučena na mušku ala kurva, u velati i u klobuku. Ma ja ne znam muško li je, žensko li je, jer je ja nisam poznavala kad je na lobjenac pošla. I dohodi prikida njeka što je u žuđele služila. Što je u žuđele služila. Jeba ti psi dušu, plati mi ćeš. Imam ti skomarde donijet rog i zabit ću ti ga u pizdu. Imam te s njime rasparat. Imam te s njime rasparat. Kad se popuznula, jer je bio daž, rekla je jebo vragi daž. I veće sam puta čula riječ djeci, vrag uzo i popa koji vas je krstio. Također čula sam na spasodan govoriti je djeci, tisuću vragova ti dušu odnijelo. A rekla mi nje kći da joj po kući govori sveđerice, jebem ti dušu. Ja sam čula da kad je kogo sretne putem počne govoriti, vrag vas rio što me sretate. Vrag vas rio što me sretate. Jedan je bio crn u obraz, brka crnijeh, baretica crljena na glavi i gaće crne mrkle od iste robe nosio je. A drugi je bio obučen u jačermici. Gaća crljenih, baretica crljena para mi se postavljena crnijem. I ti nije nosio ništa. I ti me uhitio i ugrabio i izvadio još name i bivši počela ja vikat, rekao mi je, sad ću te zaklat. A bio me otprije obatio natle, za zaklat me ko brava. Za zaklat me ko brava. Odjedi bolje pote, čuh glas. Pođog za glasom i onda sam našla jednu djevojčicu lijepu u bijeloj košuli. Bile su joj kose zadjele oko neke drače, ma je bila opletena, rekla je čuva, nemoj otkinuti kosu. Ja sam polako odjela kose joj, a kako sam odjela rekla je sadar, što pitaš? Ja sam joj odgovorila, ne pitam ništa. I tad mi je rekla, da ti Bog da svako dobro i sreću, i što usprihitaš, da ti Bog da sreću i napredak. I tad je zatvorila se u ljepiricu i odletjela. Odjedi bolje pote. I tad je zatvorila se u ljepiricu i odletjela. Thank you.
Ru? Da. Flo? Da. Kada smo se to nas tri posljednji puta srele? Ne govorimo o tome. Ru? Da. Što misliš o vi? Jedva da se promijenila. Zar ona ne shvaća? Sačuvaj Bože! Samo sjedimo zajedno kao što smo sjedile na školskom dvorištu kod Miss Weed. Na panju. Vi? Da. Kako ti se čini, Flo? Čini mi se ista. Ha! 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 Aaaaaa! Zar joj se nije reklo? Ne daj Bože! Držimo se za ruke kao nekad. Sanjareći o... ljubavi. Flo? Da. Što misliš, kako Ru izgleda? Tako se slabo vidi pri ovom svijetu. Zar ona ne zna? Za Boga ne. Možemo li ne govoriti o starim danima? O onom što je došlo poslije. Hoćemo li se uhvatiti za ruke? Kao nekad. Možemo li ne govoriti o starim danima? O onom što je došlo poslije. Hoćemo li se uhvatiti za ruke? Kao nekad. Kao nekad. Kao nekad. Osjećam prstenje. Thank you.
Vica Karlova, prezime Bukija, nahodeći se u tijelu nemoćna, ma po volji gospodina Boga zdrave pameti, ne znajući ure ni časa kako sveto evanđelje govori da stojim spravna, zato činim ovo moje ultimo pismo koliko publik testamenat. Iako se bude koje drugo pismo naći, da bude izvan ovega anulano. Najprvo, priporučam moju dušu momu spasitelju, da se uzbude denjati primiti je po njegovu svetomu milosrđu među svoje izabrane. Ja, Marica Mihova dicaptat, nahodeći se u odru ubijena i ranjena u glavu sjekirom i po momu tijelu istom sjekirom izbijena od moga neputa Đura Vukićeva s Jasenice, ma zahvale gospodinu Bogu zdrave pameti, a spomenivam se riječi moga stvoritelja i spasitelja, gdje govori u svetom evanđelju, stojte pripravni, er ne znate ure ni časa. Zato hoću naredit moje stvari od moga siromaštva. Zato činim ovi moj testamenat, prvi i ultimi, ako bude volja gospodina Boga, dignut me s ovega svijeta. Frano, tudi si, Frano, gradi, Augustina Marin Martolice Červa i Andrija Augustina Bona, dok je grad bio pust zbog berbe u vinogradima oko 4 ure noći, dok je bila sama u kući, došli su pred vrata vičući, otvori jebena Rofijano! Provalili su je vrata i počeli je tući. Bila je s djetetom u naručju, a potom je bacili napod. Vikali su joj, metni dijete doli, a ti sad hodi na dvor s nami. Marija je grčevito stiskala dijete u rukama. Na koncu su otišli prijeteći, ne znaš jebena Rofijano, ko su vlasteli. Čim to čuh i strča konča s onamo na placu, za otit na vrata od butige Hajove, za vidit što je. Izlazeći kroz ulicu Fiorentinovu na placu, ja i sa mnom rečeni Frano Dalmatin. Sreto smo ondi rečenog najstarijeg sina Katafiora, Cvijeta Kukovacu, Nikolu Marničelu Vlaha i nekog mojaša koji se skoro bio blagoslovio, bivši on bio Vlah, mamu ne znam prezimena. A u to dotrča prema meni i srete me čusto na kantunati od ulice Fiorentinove, kalabutige mata Catifa, rečeni hajo stari Tolentin.
i brecajući se u velikom furi na me reče jako vikajući revući: "Ko ti govori kucati na moja vrata?" Može biti da je bila legla. Ma ja se nijesam tratinjala u stranu, Bog zna bili se jaje ispeklo. Izazvala sam je veće puta. Izbijena je bila, istučena, i sva glava stučena kako da je hoće u dželatinu stavi. Vlasteličići, a najliže mali, koji pelenami vonjaju, lupaju i čine insolence, ma ne znam ko su. Sa dvojicom barabanata, strgo s nje odjeću potezajući je i grabeći joj haljine. Bješe zavraćana pod njime, kako duša iz purgatorija. Jesi sad Rofijana, jebena kurvoj Rofijano, jebali su te Turci i Eđupci, zato kće Rofijaš i vodiš je u kuću i jebu je na odru, zato doću je i ja jebat i meni će je dat. Učinio je sa mnom što je htio. Osramotio me. Digo mi je čas. Sforcao me Nikola Radić u koga sam stala za slugu i učinio mi dijete koje sam kasnije izmetnula mrtvo. Tu doli. Htio mi je forcu učinit silom. Potezajuć me, grabeći mi haljine. Tu je sa mnom učinio silom. Marija Stjepanova iz Komolca, još djevojčica. Tužila je Tonka Ivanova Luburina iz Komolca da ju je htio silovati. Ali je ona vikala tako da ju je samo istukao. Učinio je što je htio i svu me doli raskrbavio. Osramotio me i razdro me doli sprijeda. Kako je tvoj Dunda učinio mojoj rodici i nabređo je, hoću i ja tebi večeras, govorio je stojeći više mene, a ja ga sam zagrizla zubima za mišicu i tad me pustio. Neka znaš, jebena Rofijano, ko su vlasteli? Vlasteličići, a najližje mali, koji pelenami vonjaju, lupaju i čine insolence. Ma ne znam ko su. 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 Tko su? Mrtva dječja tjelesa pronalažena su u puču, moru, pukotinama među kamenjem, zakopana u snijegu, u zemlji, u gustjerni, međi, konalu, udrači iza kućišta, u rupi za znuždu postranim, u zahodu, u zemljanom podu ispod kreveta, u lokvi. Već je 6 puta rađala i svaki put plaćala da se dijete odnese na ospedal. Vice Hlanjević iz Klokurića u nagodište je poslala 4 izvanbračne djece. Pava Laptalo iz Uskoplja rodila je 1 izvanbračnu djevojčicu koja je kasnije poslana u nagodište. Marija je pronađena na obali mora na Pelješcu. Ivan je pronađen na morskoj obali u Trstenici. Petar je nađen na mjestu Klačina u Vitaljini. Andrija, Ivan i Luka doneseni su iz Stona. Lovro, Marija i Pasko iz Konavala. Petar je nađen u gradu. Klara, Marija Fulvija pronađena je u bolničkoj Obrtaljci. Simon Fransovo Alej pronađen je u 4 sata ujutro u Obrtaljci civilnog hospitala. Ivan je pronađen u Obrtaljci s bilješkom da je kršten. Našli je u Obrtaljci. Bila je povijena loše povoje i u crljenoj brašetici. Antun je pronađen u 6 sati navečer u Obrtaljci nahodišta s papirićem na kojem je zabilježeno da ga je zbog smrtne opasnosti krstila primalja. Bila su to komunalna djeca. Bila su to. Bila su. Figliolo, kreatura, bastardo, spurjan, orfanela, filija, filius tere,
izloženik, nahod, mulan, filjolino, putino, komunsko i gospodsko dijete. Neke su voljele i pamtile, neke molile i plakale, neke praštale, mnoge nisu izdržale. Jesu li sebi vjeru dale kad su bile ostavljane? Jesu li ih spominjali, proklinjali, sanjali? Tko li ih je vjerenicama zvao i jesu li se one vjerenicama zvale ne dočekavši ljubavnike? U što su vjerovale? Kada su patile, skrivale se, tajile, krive, sakrivale boli, rane, svetile se, uzimale sebi život, čast, radost, osvećivale se, ubijale da njih ne bi prije, ne odajući imena nahoda, razlog plaču, u bijelu rašu izvezene golubice i dah milosrđa. Vjerenice! Vazda milosti pune. Ili očaja. Sinko, ovo smrtni čas, ovi spasenje ne zna. Samo čutim da sam na križu propeta i da si ti sad moj skrajni sud. Da ti rečem da sam ljubila kako Anica tvoja, mladića dobra i poštena, slavila bih. On je bio samo mlad i lijep. A ja, ludna, sama sa bolesnom majkom. Jedan put donio mi prsten i rekao mi, sad smo vjerenici. On je noći unosto sa mnom. Grijeh je moj bio vrt kako peri. Sve sam nešto čekala i strašila se. I došao je čas kad mi mrnar donese njegovu knjigu. Pozdravljam te, idem u Ameriku, zaboravi me. Što se sa mnom dogodilo, ne znam. Našli su me napola mrtvu na tlima. Osmi dan, kad sam se probudila i zazvala majko, ona mi ne odgovori. Bili su je ponijeli s počem presa. U to se zakucao ti utrovi mojoj, ti. Djete jada, djete plača, djete glada, ali moje djete. Kad sam ozdravila, poslušala sam paroka i pribjegla u ovi naš mali, skriveni porod. Ja sam se obukla u crninu da te ljudi ne prokunu. Eto. 27 godišta što si majčin sin. Za tebe moje molitve, moji žulji, moj glad, za tebe sve. Isprsi ove grešnice, isiso si sve što je još bilo dobro i straha Božijeg. Moje si dijete, samo moje, iz krvi, iz utrobe, iz plaća moga. Što si bio sad zamislio, došlo ti je, znaš otkle, iz one njegove lupeške krvi. Sad znaš sve, kako gospodin Bog. Započi, bješi, ubij ga. Thank you.
Thank you.
Ali meni se ni jedna zemlja tako ne smiješi lijepim djevojkama kao ovaj otok svojim djevicama, jer one imaju ime i glas nepovrijeđena stida i dušu ukrašenu čistom vjerom. Džonu Restić, Presvjetlome mužu Mihi Sorkočeviću.